Ajde, brže. Bješ Klađan, bješ Klađan, Gotre. Ničo neću ići. Dao si Čelver. Igra, ajde! Šta da kažem, mislim da nije zaslužio ovakav poraz. Falilo je 2-3 igrača, ali nije to mjerilo. Znači, mi smo najviše nedostatak treninga, mlađi, u zadnje vrijeme malo treninga, znači ne može se tako igrati, nema šanse. Dobro, ova utakmica realno nije imala neki poseban značaj za jednu od ovih ekipa, a ovi dečki igrali za svoje dečke, može li to biti razlogom? Pa dobro, ja mislim da uvijek ovako igraju, znači i sigurno su igrali za ove momke svoje, dali sve maksimum svoj, mi smo dali koliko smo mogli, sigurno zaslužena pobjeda i čestitam Krajišniku na ovoj pobjedi. Vjerujem da ste izvući neku pouku za ovog, ipak je povisok rezultat za dobro ekipu. Pa normalno, ovi mlađi momci trebaju da izvuču pouku, znači i mi svi, znači pouku da se ovo ne dešava u buduće vrijeme. Hvala vam lijepo. Hvala vam. Zaslužili smo svim segmentima, bili smo bolji, bili smo odlučniji, bili smo koncentrirani, jednostavno imali smo veću želju. Nažalost, igrali smo i za naše igrače, prijatelji koji su nastradali. Oni su danas mnogo falili, ali eto, opet pobjedili smo zasluženo. Čak mislim da nam nije mjesto ovdje i stojim za toga. I sve ove derbije smo dobili s visokim rezultatima. Ali eto, ovu glavnu pobjedu posvećujemo našim prijateljima koji su nastradali.